poštovani gledatelji televizije Jadran, dobroveče vam. U novim smo minutama emisije Aktualno, večeras je naša tema općina Podbablje. Općina u Imotskom kraju koja od sada, od 6. mjeseca ove godine od lokalnih izbora i to drugog kruga, ima dvojicu mladih ljudi na svome čelu. Pa ću još dobroveče načelniku gospodinu Antu Kujundžiću. Dobroveče i hvala evo što ste nas ugostili, evo da možemo prezentirati zapravo evo našu općinu Podbablje, prije svega mještane normalno koji gore žive, kao evo bi sve ono što planiramo zapravo realizirati u jednom periodu od 4 godine. I ono što je najbitnije praktički, da nešto pokrenete u vašoj općini. Absolutno. A s nama je tu i donačelnik gospodin Mate Matković. Dobro večer i vama i dobro večer svim gledateljima. A pogotovo vašim Podbabljkama, tako se to kaže, da. Naime, koliko znam, u vašoj općini imate negdje oko 4.400-4.500 stanovnika, 8 naselja. Sad mi ovako pojasnite. Otišli ste u politiku kao nezavisni, Podbablje sutra. Tako vam je bila cijela priča. U drugom krugu pobjedili. Jeste se iznenadili? Pa dobro, gledajte, mislim, lagao bih kad bih rekao da smo se iznenadili. Negdje tamo u 11. mjesecu 2016. godine smo zapravo odlučili krenuti u cijelu ovu priču. Da nam je trebala u smislu naših života, definitivno ne, jer više manje i ja i Mate i jedan, evo onako, usudio bi se reći ta srž Podbablja sutra, smo zapravo ljudi koji žive od nekakvih svojih djelatnosti. Ja konkretno evo, radim i u osnovnoj školi Zmijavci. Međutim, evo, živimo u tom Podbablju, opredijelili smo se ostati u tom Podbablju, smatramo da imamo znanja, mladosti i energije i zapravo kad smo krenuli te izbore, to je bio glavni zapravo nekakav motivator da krenemo. Poglavito evo, naglašavam, obzirom da naš načelnik prije nas, to je jedina osoba kojoj, ako bismo išli trenutno sad u periodu od 4 godine, nekoga staviti na jedan pijedestal, to bi bio gospodin Mario Ujević, kojemu evo i ovom prilikom ja zahvaljujem zbog naravno svega onoga što je on u Podbablju napravio. Da li je napravio puno, da li je napravio malo, to nek procijene ljudi. Ja smatram osobno da je napravio sasvim dovoljno. Normalno, evo, ti izbori su nam došli, priključili smo nezavisnu listu mladih sebi i po mom mišljenju očekivano pobjede. Gospodin Matković, što vam je trebala ta politika? Mladi ste čovjek, ostajete sad u Podbablju živjeti, imate mladu familiju. Je li dobar uopće život u Podbablju? Što to treba promijeniti i zbog čega ste uopće se ubacili u politiku, što bi se rekla? Pa, nažalost, život u Podbablju i nije tako bajan, ali svi smo svjesni toga. Što se tiče mog angažmana u politici i vjerujem i Antinom, nismo mi namjerom ono da ćemo se baviti politikom cijeli život i živiti od politike praktički, nego eto ono igrom prilika. Ja kao pripadnik male stranke Hrvatske Zore, Stranke naroda, on bivšeg HDSSD-a, ono, djelovali smo kao mala stranka u Podbablju, nismo uopće imali nekakvih ambicija za šta ja znam, da nas sutra biti načelnik ili zamjenik načelnika u općini Podbablje. Jednostavno, kako je vrijeme prolazilo, tako su se ljudi priključivali nama, znači, kao otpadnici, dakle, manjih stranaka, sada nezavisni, vidjeli smo da imamo šanse nešto postići u Podbablju. Tako iz dana u dan, jednostavno, rasla na nje popularnost, je od hvala Bogu, dobili smo izbore. I sad ste dobili povjerenje, ili tako? Ne, u principu ja bih ovdje referirao se na ovo što je Mate rekao. Mišljenja sam da zapravo su ljudi prepoznali u nama nešto novo, nešto skroz drugačije, nešto, evo, možda riječ koja najbolje odgovara evo, jednoj toj cijeloj priči je nešto iskreno, nešto bezinteresno. I normalno, evo, iz tog razloga su nam se stvarno poglavito mladi ljudi u jednoj situaciji u državi gdje imate, gdje najveći broj ljudi koji ne izlazi na izbore su zapravo mladi, su se na jedinicama lokalne samouprave zapravo priklonili nama. Normalno da bi bilo nekorektno i nepošteno reći da ni ostale političke opcije nemaju mlade ogranke, ali drugačija je normalno priča kad ste vi nezavisni kandidat, gdje jednostavno evo, mladi čovjek isključivo jedino ne dođe po nikakvoj ideologiji, nego isključivo jedino što vjeruje da ćete naravno nešto iskreno i dobro napraviti. Ali očito vam je bilo i teže, vi ste ipak bez stranačke neke stege, bez podrške, bez svega, znači probili ste taj led, mještani su vam dali povjerenje, a ovo da ćete biti drugačiji već je vidljivo iz toga da ste vi volonter. Ostali ste i dalje kao ravnatelj osnovne škole Zmijavci, jel tako? Općinski dio odrađujete volonterski besplatno. Vi ste trenutačno na plaći, jel tako? Znači, sada ono što mi još bilo interesantno, gledajući stranice vaše općine, prvo što se vidi tamo dug.
dug. Sjeli ste u tu fotelju općinskog načelnika do načelnika negdje sredinom 6. mjeseca i uspjeli ste smanjiti dug, ako se ne varam, skoro 1 000 000 kuna. Što je bilo? U principu mi smo smanjili, Sandra, dug i više od 1 000 000 kuna. On je trenutno, znači trenutno vraćena sredstva u novcu, ta vraćena dugovanja su otprilike negdje oko 1 300 000 kuna. Stvar je u tom da, evo, vraćam se na onaj početak razgovora kad sam zapravo naglasio, ako jedna osoba u općini Podbablje treba je staviti na jedan pijedestal, to je gospodin Mario Ujević, bivši načelnik naše općine. Čovjek je naslijedio dug ogroman, relativno dobro u situaciji u jednoj u kojoj je on bio, gdje je zapravo bilo upitan daljnji opstanak općine. Naša općina je zapravo hodala na jednoj ivici samoga gašenja. I normalno, on je svojom upornošću i natom i radom i željom da, evo, ostaje isto gore živjeti, ima djecu gore, da nas, naravno, to nastoji pogurati, da stvari krenu naprijed. Tako da mi smo u 6. mjesecu, kad smo zapravo proknjižili sve privremene situacije sukladno ugovorima potpisanim, znači stari dug naslijeđen od gospodina Tončija Vuksana i naravno i obveza gospodina Marija Ujevića iznosio negdje oko 2 600 000 kuna. Očekujem da ćemo zapravo sredinom 3. i 4. mjeseca zapravo mi biti općina koja će nakon velikog broja godina napokon i Bogu hvala dragome biti na jednoj nuli i da ćemo zapravo cijeli onaj novac koji ga dobijemo moći usmjeriti na realizaciju određenih projekata i naravno nećemo imati jedan uteg koji nam je trenutno stvarno uteg, a to je taj jedan dug prema ljudima koji su odradili, zaradili svoj kruh, a nije im isplaćeno. Gospodine Matković, gdje je čarobna formula? Sad bi vas sve domaćice pitale kako ste uspjeli anulirati dug, kako je to novca ostalo u blagajni, a veliki minus i ne baš tako veliki proračun. Polako, hvala Bogu, eto, na Mariju Ujeviću i njegovom angažmanu ove protekle 4 godine, koji je radio kao volonter uz obavljanje svoje djelatnosti kao doktor stomatologije, koji je ostao bez svog zamjenika, načelnika, nizom okolnosti koje uopće sad neću spominjati. Nakon 5-6 mjeseci od pobjeđivanja na izborima praktički. I jednostavno ostao sam bez vijeća, imao je 2 vijećnika. Ali samim time što je on vratio veliki dio duga, što se mene tiče, ja bi mu digao spomenik u Podbablju. Znači, vi ste imali samo ove neke detalje završiti, ili tako? Ono što je falilo kod Marija je to da je on sukladno sa svojim poslom zanemarivao neke poslove u općini tipa primanja ljudi kod sebe, koje probleme teško tište. On je odrađivao ovaj posao dokumentacije, priprema projektnih dokumentacija, on to odrađivao perfektno. Ali ovaj dio posla gdje treba biti doslovno s ljudima, on jednostavno nije imao vremena za to. O tome se radi. To je ono na čemu smo ja i Ante odmah u startu pokušali napraviti. To je, znači, bivša web stranica koja je doslovno zastarjela. Obnovili smo je. Svaki naš pokret, svaku našu radnju mi objavljujemo i gledamo da smo što transparentniji u svemu tome što radi. Mi danas, sutra, Sandra, možemo pogriješiti. Nećemo to sigurno napraviti namjerno. Dogodi se da griješimo. Kad ste pitali vezano za način, evo, povrata duga, u principu jako mučno to ide. Imate kvartalnu pomoć od ministarstva, jer više manje europski novac je strogo namjenski novac i zna se kako su prošle jedinice lokalne samouprave kao i gradovi koji ta sredstva nisu trošili namjenski. Županija nam pomogne u okviru svojih mogućnosti i bilo bi nekorektno reći da nije. S druge strane, od te spomenute kvartalne pomoći od strane ministarstva također vraćamo, evo, te dugove koje smo naslijedili. S druge strane, imamo naravno i različite doprinose koji se uplaćuju u općinski proračun, iz kojih uvijek radimo nekakve kalkulacije i pomalo, lagano, pomalo cijepamo taj dug i evo. Dobro, znači uspjeli ste s tim da i bivši načelnik nije imao plaću, vi sad također nemate plaću. Nije. Znači, tu je bio jedan problemčić odmah u samome startu u vijeću, konkretno kad je riječ o plaći gospodina Matkovića, smatram nekorektnim i nepoštenim da taj čovjek radi za nekakvu plaću koja je ispod standarda jednog dužnosnika i ona i ovaka kakva je daleko ispod tog standarda. Međutim, evo, Mate tu svaku kunu zaradi,
što uopće ne znam da li mještani Podbablja vide ili ne. Po meni je glavno pitanje što ćemo ja i on napraviti, a ne koliku će plaću imati konkretno naš Mat. A mi ćemo upravo cijelu emisiju potrošiti na to što ćete vi napraviti. Što ste znači od projekata zatekli, što planirate, pa samo sa tim što nastavljate. Koje projekte možete uopće nastaviti? Evo, gospodin Matković, na što bi se najviše znači, fokusirali? Dolaskom Marija vidi se da je nešto radio što se tiče projektne dokumentacije, aplicira je na mjere, odnosno podmjere 741 za poboljšanje uvjeta života, konkretno dječje vrtić aplicira na podmjeru i 722 mjera za uređenje nerazvrstanih cesta. Znači to je ono što nas još čeka. Čekamo rezultate. Natječaje pomalo su, po mojoj procjeni, spori. To bi se moglo brže rješavati. Čeka nas, znači, izgradnja reciklažnog dvorišta koja je također projektna dokumentacija kompletna, ali problem najveći, usudim se reći, problem cijele Imotske krajine su je vlasništvo zemlje koje nije usklađeno. Znači, katastar, zemljišnik, to je problem cijele Hrvatske praktički. Tako je, sve na državnoj imovini, onda sad mi čekamo da nama praktički Ministarstvo državne imovine ustupi tu zemlju da bi se moglo dalje raditi. To je proces koji traje. Nije to. Što se tiče ostalih, ima par projekata što smo aplicirali u Županiju za Ministarstvo turizma. To su tematske staze, biciklističke staze, uređenje kolnika, gledamo uložiti u infrastrukturu, u mrtvačnice, groblja. Znači, polako se zahuktavate u poslu. Vidite, na ovu sve ste, gospodin Matković, spomenuli to upravo državna zemlja koju vi kao općina na neki način morate se o njoj brinuti, a ne možete iskoristiti, ne možete ništa napraviti. Ministar Marić je pozvao sve čelnike jedinice lokalne samouprave da kažu svoje prioritete. Što ste vi tražili od njega? Mi smo zatražili upravo na ovom tragu izrečenog. Imamo u planu, obzirom da jedinice lokalne samouprave će uskoro u jedno dogledno vrijeme trebati zapravo imati sagrađeno reciklažno dvorište, poglavito na Imotskoj kraju ili u Imotskoj krajini, ja ne znam stanje u ostalim sredinama, vjerujem da je zapravo isto, je to da vi u principu sa selektivnim kontejnerima koji su svi raspoređeni po svim mjestima, na kraju od tog selektivnog otpada on se opet sanira na jednom mjestu bez selekcije. Pa na tragu tog zapravo želimo biti prva jedinica lokalne samouprave na području Imotske krajine koja će imati vlastito reciklažno dvorište i zapravo od Ministarstva državne imovine, od gospodina Marića, zatražili smo po prioritetu da nam riješi dvije stvari. Prva stvar je to zemljište za reciklažno dvorište iznad mjesnog odbora, iznad mjesta Poljica na potezu prema Zagvozdu. To je broj jedan. Broj dva je općinska zgrada, zapravo jedna bivša vojarna za koju imamo jasan i konkretan plan. Međutim, evo, očekujemo svakim danom da će nam ministar zapravo vratiti tu jednu pozitivnu ocjenu i da nam to da da možemo krenuti dalje. Da. Reciklažno dvorište uvijek je priča o tome kako razvrstavati otpad. Je li građani reagiraju na vaše zelene otoke, na toga ovdje treba biti smeće, ovdje plastika, ovdje nešto drugo? Pa iskreno da vam kažem, prije 3 godine smo morali ko jedinica lokalne samouprave kupiti kontejnere za razvrstavanje i velika je mana, znači, našeg komunalnog poduzeća koje sudjeluje ostale općine Imotske krajine, Imotska čistoća, koja nema još reciklažno dvorište koje može selektirati otpad. Samim postavljanjem tih reciklažnih kontejnera ljudi su na početku razvrstavali i odvajali smeće. Međutim, kad su vidjeli da kontejner ubaciva praktički sve u jedan koš, vidjeli su da toga nema smisla. Sad se najčešće ti kontejner budu ili prepuni ili budu ono, neugodan miris osjećate kad prolazite i ne kupe se često, na što mi svako malo apeliramo Imotskom gradskom. Ali vjerojatno pretpostavljam da kad ljudi kažu da ćete imati manje cijenu smeća zato što više selektiraju, da će to biti onda veća akcija. Pa hoće, gledajte, ali stvari u tom da, evo, čistoće Imotske krajine, generalno Imotska krajina sa svojih, naravno, 8 općina i gradom Imotskim, više manje svi imaju sve zajedničko. Sve ono što je zajedničko, naravno da i odgovornost je upitna, prije svega odgovornost. Ja ne ulazim u kvalitetu, stvarno, evo,
ti ljudi iz Čistoće Imotske krajine maksimalno na terenu nastoje odraditi ono što je u zadanim uvjetima moguće. Međutim, ja generalno smatram da kako na ovom području, tako i u svim ostalim područjima, generalno društvo Imotske krajine, a tako evo i grad u Splitu i cijeloj našoj Lijepoj, treba jedan mentalni zaokret u glavi gdje će ljudi zapravo shvatiti da se ne može više onako kao što je se moglo, da jednostavno mi moramo početi voditi računa o nekakvim stvarima o kojima se evo, već u nekakvim razvijenim sredinama vodi računa. Tako da na tom tragu nama će koristiti reciklažno dvorište koje za sobom vuče osnivanje vlastitoga komunalnog poduzeća sa naravno dva vozila, veliko vozilo koje će naravno odvoziti i prazniti kontejnere u Sestu, a s druge strane i malo vozilo koje će ući u ta naša lijepa mala sela, proći ispred kuće, poglavito jer imate i stare bake koje u ovim uvjetima ili generalno ljude koji u ovim uvjetima i po ružnome vremenu i po lijepome vremenu trebaju odvesti smeće 500, 600 metara ili 1 km da bi ga odložili naravno u taj kontejner koji tu stoji. Gospodine Kumičić, pretpostavljam da za to sve pripremate i projekte za EU fondove. Novac je tu na raspolaganju, treba se napraviti dobar projekt. Je li vas dva mlada čovjeka uopće možete sami raditi projekt ili ipak dajete to nekom stručnjaku? Pa gledajte, onako predodžba, evo i mene i Mate prije dolaska u općinu je bila takva kao da je to jedan, evo, nekakav tip posla kojega jedan čovjek administrativno može pokriti. Međutim, evo ja vam stvarno tvrdim da je pet ljudi dolje. Koliko mogućnosti imamo mi iz različitih fondova za izvuć novac ne bi bilo dovoljno. Naravno da uvijek ako je pitanje nekakvog kvalitetnijeg programa gdje treba drastično više vremena uložiti za samo apliciranje, za samo izradu, da uzmemo naravno vanjske pružatelje usluga koji nam to odrade, naravno i sukladno tome apliciramo. S druge strane, ne znam, očekivao sam i određene projekte koje je opet gospodin Ujević aplicirao, ima 3 godine, mi još nikakvog odgovora nemamo, tako da i na tom tragu će vjerovatno u ministarstvima ili različitim agencijama trebati doći do određene ažurnosti i pomaka da bismo mi zapravo znali na čemu smo na tragu tog. Imamo konkretno evo Matino mjesto, dakle Mate dolazi, to su Grubine, Zaseok, Matkovići. Cesta ili infrastruktura je na razini Drugoga svjetskog rata. Apliciran je naravno projekt Put Krčevca za uređenje i naravno te prometnice i gradnju potpornih zidova, poglavito jer dolje imate i izvor Krčevac i stanište Čovječije ribice. Međutim, mi nikakvog odgovora na tom tragu nemamo, a želimo evo omogućiti tim ljudima da imaju nekakav normalan kolnički pristup svojim kućama. I završit ću vam. S druge strane, evo ova 4 mjeseca mi smo se upustili u određene infrastrukturalne radnje, međutim, ljudi kao da ne razumiju da smo mi ovdje tek 4 mjeseca i da jednostavno ako ćemo nešto raditi, trebamo raditi sistematično, završiti jedan mjesni odmor pa se onda prebaciti na jedan drugi i to je jedini modus koji možemo raditi. A oni bi, evo, ljudi očekuju da ćemo mi riješiti sad apsolutno sve probleme koji su njih tištili svih ovih godina. Ljudi dragi, riješimo ih, ali evo dajte nam malo vremena, molim vas, vjerujte nam, bit će sve dobro. Znači priča ovako, 24 godine već postoje općina kao općina, vi ste sad došli 4 mjeseca, ali svi traže od vas da nešto napravite na brzinu, je tako? Što se tiče općenito, mještani su više i manje zahtjevni, ali razumni u jednom pogledu. Problem je u tome što mještani ne vide baš ono što se zapravo radi, od tipa rješavanja zemljišta, pripreme idejnog projekta, ostale projektne dokumentacije, pa onda apliciranje, to se ne vidi. Tek kad finišer dođe u selo, onda se vidi da se nešto radi, onda svi ovo i rade. A ono što se radi praktički iza vrata, to nitko ne vidi. Zato molimo na razumijevanje svakako. Ali tek ste počeli, još 4 godine imate ispred vas. Gospodine Kunđić, kakva je priča sa proračunom? Evo, kažete, bio je dug 2 miliona i 600 kuna, vaš izvor je proračun je oko 4 miliona kuna, a sad ste imali rebalans proračuna za 2017. 10 miliona pa 12 miliona, što povećavate novaca, a nemate novca? U principu, evo i to je jedna stvar koja evo, ljudima očito nije jasna. Vi nemate u trenutku planiranja proračuna za godinu, vi taj novac nemate na računu, naravno on dolazi, vi ga planirate u određenom vremenskom razdoblju što biste mogli dobiti, što planirate aplicirati i normalno da naravno u tom kontekstu računate na određena sredstva, hoćete li ih dobiti ili ih nećete dobiti, e sad to samo dragi Bog zna. Na kraju naravno imate završni rebalans i financijsko izvješće iz kojeg je jasno vidljivo, možemo mi planirati proračun za sljedeću godinu 50 milijuna kuna, ali to ne znači da mi tih 50 milijuna kuna imamo. E, a ljudi, evo, ljudi očito to ne razumiju. Znači, u svakom slučaju,
očekujemo povećanje prihoda od strane županije i od strane ministarstva za konkretno, evo, ako Bog dragi da se otvori centar Slava Raška i koji bi trebao zbrinuti otprilike 16 podbabljana ili ljudi iz Imotske krajine, žalosti tu činjenice da nećemo imati stručne profile svih ljudi s našeg područja, da naravno tu osiguraju egzistenciju. Evo, tužan sam, rano prijatelj mjesto, najbolji mi evo, sutra ujutro ide u Njemačku trbuhom za kruhom, žalostan sam, ali evo, to je jedna surova stvarnost Imotske krajine. Tako da povećanje tog proračuna na tragu vašeg pitanja zapravo temeljimo na određenim evo, obećanjima i apliciranim projektićima, nazvao bih projektići, sve ono što je do 200-300 tisuća kuna, to je projektić od strane ministarstva ili strane županije, pa evo, hoćemo li ih realizirati ili nećemo, vidjet ćemo. Ne. Gospodin Matković, evo, kad je pričao oko tog novca proračuna, to je ono najbitnije u biti koliko ljudi radi u općini. Ali evo što je gospodin Kunić rekao, Imotski je već odavno poznat po tome da svi idu trbuhom za kruhom. Nakon Drugog svjetskog rata, pa evo sad i nakon Domovinskog rata, ljudi iseljavaju iz Imotskoga. Što je problem? Kako naći posao u vašoj općini? Pa konkretno sada, trenutno gledajući, nije problem naći posao, jer kogod želi raditi ima posla. Sad trenutno otvaranje, prije par godina otvaranje tunela Svetog Ilije, otvorila se mogućnost ulaganja u turizam, u turističku djelatnost koja vuče za sobom određene grane gospodarstva, građevinu i sve ostalo. Ali ono što je najveći problem je to da nema nikakve sigurnosti. Znači ja kao mladi čovjek sad trenutno imam nešto, ali ja se pitam večeri kad idem spavati, Bože moj dragi, šta će biti za 20 godina? Jel ja imam mogućnost još djece hraniti, školovati i tako dalje? Znači, ljudi ne bježe od posla, nego je potrebna sigurnost. Ono da će oni svaki mjesec dobiti određenu količinu novca koju će moći raspoređivati, a to je ono što fali. Bez obzira kolika je ta plaća, ali da se zna da je to sigurno. Znači, ulaganje u obitelj, je tako? Recimo, je, ulaganje u obitelj, međutim, evo, na tragu tog, generalno mišljenja sam da evo, jedan put za sva vremena mi u Imotskoj krajini trebamo razgraničiti u svojoj glavi nekoliko stvari. Ono što će nas ostaviti gore ili ono što će nama podignuti određene izvore prihoda zapravo jesu nekakve mogućnosti koje se nama kao takve otvaraju. Konkretno znam evo, da i pozdravljam ovom prilikom kolegu Božu iz Ciste Provo, Ciste Velike za izgradnju vjetroelektrana, gdje on na razini godine dana od 80 do 100 tisuća kuna dobije po jedno, i to je ogroman novac kojega vi možete preusmjeriti u socijalna davanja. Znači, generalno mislim da ljudi, poglavito mladi ljudi, trebaju imati malo više hrabrosti. Mi kao jedinica lokalne samouprave ćemo podržati ih maksimalno, subvencionirati maksimalno, jer i planiramo u ovom periodu od 4 godine isključivo, znači jedan naš makroplan temeljiti na socijalnim davanjima, subvencijama, stipendijama, kako studenata, učenika, o čemu ćemo vjerovatno i razgovarati, tako podrška i malih i srednjih obrtnika i poduzetnika, znači maksimalno im biti vjetar u leđa u novčanom smislu. I naravno, s druge strane, taj jedan turizam, evo, za kojeg imamo i na nedavnoj koordinaciji načelnika Imotske krajine ozbiljne planove. Vezano kad ste spomenuli, znači sad koordinaciju Imotskih općina i grada Imotskoga, upravo ste na cilju toga, na tragu da napravite jednu turističku zajednicu. Malo mi je to čudno kad ste svi željeli otići čaj iz grada Imotskoga, svi ste željeli biti posebno. Zašto sad jedan put ta simbioza? Pa gledajte, generalno ja nisam stava da bi općine trebalo izgasiti. Zašto? Zato što je ogromna kvadratura ili površina svake od tih općina, konkretno naše Podbablje ima 41,2 km kvadratna površine, Proložac je duplo veći od nas, tako da teško je očekivati da će primjerice gradonačelnik grada Imotskoga, koliko bi god on to htio, doći u Podbablje, obići jedno Podbablje gornje, obići Krivodol, obići moju Ivanbegovinu, Grubine i vidjeti u čemu je srž problema. Znači, po mom mišljenju, općine evo, utemeljene su, ako će se raditi, naravno, kako Bog ovaj zapovjeda. Što se tiče same turističke zajednice, normalno je da broj noćenja je jedan zalog koji evo, daje nama vjeru da ćemo mi stvarno od te grane živjeti. 15,5 tisuća noćenja grad Imotski, na drugom je mjestu općina Podbablje sa 13,5 tisuća noćenja sad u ovoj sezoni. Generalno je zamišljena stvar da sve imotske općine participiraju zapravo na jednoj turističkoj zajednici.
grada Imotskoga ili Imotske krajine. I jedna prezentacija. Točno. Jedna prezentacija da jedinice lokalne samouprave, točnije one koje smatraju da im je to potrebno, otvore takozvane TIC-ove ili turističko-informativne centre preko kojih će naravno odrađivati na mikroplanu sve ono što je zapravo definirano na makroplanu turističke zajednice Imotske krajine. Gospodin Matković, moram ovo pitati. Svi znamo da lani su Imoćani uzeli iz državnog novca, iz državne blagajne, najviše novca za gradnju bazena. U jednom trenutku je 100 bazena sa kućama osvanuli Imotskome. Je li se to isplatilo? Evo, kažete po ovim rezultatima turističkim, i itekako ste postali poduzetni. Pa konkretno gledajući primjere, itekako se isplatilo, jer svake godine vidi se, znači, kako gradnja vila s bazenom raste, ali nije, po meni to nije ono rješenje svega. Znači, ono što fali uz te vile s bazenima, što one imaju nekakvu zatvorenu ponudu svoju, fali još popratni sadržaja koji mi moramo u biti osigurati. To su biciklističke staze koje mi sada nemamo, tematske staze koje će provesti praktički te turiste da nisu zatvoreni među četiri zida, koji će vidjeti ta bogatstva Imotske krajine, a hvala Bogu imamo i I što onda vi kao općina možete napraviti? Evo, kažete, aplicirali ste za tematske biciklističke staze. Međutim, kako možete još poticati napraviti neke brojne manifestacije? Što možete ponuditi turistima? Branje, grožđa, to je bila priča. Po svemu sada kako stoje, ne fali nama manifestacija. Imamo, da pohvalim sad, ove godine drugu godinu zaredo Vinyl Magic Festival, gdje se puštaju stare ploče na Perinušu i takozvanoj na tromeđi Prološca, Imotskog i Podbablja, koju je ovu godinu baš zavidan broj, ja mislim preko 10.000 ljudi, 15.000 ljudi, svaki dva dana je trajalo. Znači, to je ono što fali, da turist tu dođe i da se osjeća koliko svoje kuće. A s druge strane, nije samo turizam, jer vratimo se možda 50 godina unatrag, žitelji Imotske krajine nisu živjeli od turizma. Živjeli su možda od ti gastarbajtera iz Njemačke, ali ono što je držalo Imotsku krajinu je poljoprivreda. Sada je nedostatak poljoprivrede, nisu potencijali dovoljno iskorišteni, jer isto tako nema sigurnosti. Ono što fali, prije par godina je krenulo projekt navodnjavanja Imotsko-Bekijskog polja u suradnji Splitsko-Dalmatinske županije sa općinom Grude, u kojom akumulaciju vode sačuvaju u što većoj mjeri, u akumulaciji ričice, kojom bi se kasnije iskorištavala nadvodnje cijelog Imotskog polja. Ali ono što fali je to okrupnjavanje zemljišta je potrebno, tako da bi se gledali šta će ljudi u biti saditi, šta će plasirati dalje. A s druge strane, gospodarstvo oko turizma će pobrinuti se da se to negdje potroši, jer ne mora se u Imotskom krajinu, to ima cijela Makarska rivijera. Koja je sad tu na doma kruke, ili tako prepostavljam neko proizvodnje? Ma činjenica je, imate tu pravu, činjenice stoje, ne može ih nitko pobiti, ja ih ne govorim na tragu ničega, ali je činjenica da jedna Imotska vinarija gdje i moj pokojni otac radi, ona danas ne postoji, ti ljudi su otišli kući, nitko za to odgovarao nije. Ne samo što nitko nije odgovarao, nego nije bilo jasne strategije što naprijed. Imotsko-Bekijsko polje je zapravo u svom postotku, ako još dodamo tu brdski dio, 60% nasada vinove loze, uzmite Imotsku agrokoku, također je zatvorena, ljudi koji su dolje radili otišli kući, to propada, to su rugla Imotske krajine. Uzmite Imotsku tvornicu trikotaže, Trimot, također, moja majka je, ja vjerujem, i veliki dio naših majki iz Podbablja zaradio nekakvu gore kunu, isto je ugašeno, sve je otišlo. Znači, mi generalno kao jedno područje isključivo se trebamo osloniti na malo hrabrosti da svaki pojedinac krene i iskoristi onaj komad zemlje koji mu je dragi Bog dao i da na tom tragu tržište postoji, tržište je otvoreno, Makarska rivijera, što je mate rekao, nam je blizu 20 minuta, smo mi do Makarske, ogromni dolje turistički potencijali koje oni imaju, hotelski smještaj, privatni smještaj, i zapravo su idealno područje za plasiranje, naravno, eko hrane. Na tragu ovih turističkih manifestacija kojima je Mate pričao, zapravo i to jest jedan od prioriteta koji bi trebali riješiti osnivanjem turističke zajednice Imotska krajina, da se napravi jedan jasan kalendar, barem onih većih, važnijih ili, ajmo reći, tradicionalnih imotskih fešti,
primjerice Žabarska večer u Zmijavcima koja je nešto fenomenalno, Gudarska večer koja nije postala, jedan dio, evo sad novi načelnik ju je pokrenuo. Znači imate gore cvit razgovora, vrhunska manifestacija u Imotskom, Vinyl Fest, evo s kojim se mi dičimo iz općine Podbablje i nešto za što vjerujemo zapravo da će se stvarno izroditi u, ja vjerujem, u najveći festival i Makarskog primorja i cijele vamo Zagore. Evo ovom prilikom pozdravljam ljude koji su evo, direktno uključeni i razvili tu ideju i evo, požrtvovno rade na pripremi svega ostaloga. Tako da, kad se napravi jasan kalendar koji bi trebao biti sastavni dio jedne turističke brošure koja će se naći u svakoj kući za najam, normalno onda da će taj turist izići iz kuće i potrošiti koji eurić i u općini Podbablje, između ostaloga, ja se vjerujem u cijeloj Imotskoj kraji. Da, i vrati se ponovo Imotski. Je. A mi ćemo, poštovani gledatelji, napraviti kratku pauzu. Vraćamo se nakon reklamnog bloka. Ostanite da je uz nas u emisiju Aktualno. Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u Restoran Gašpić i uvjerite se. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Otvoreni hotel BM Livno, vaš najbolji izbor za boravak u Livnu i okruženju. Promotivne cijene smještaja ugostiteljskih usluga idealne su za vaše obiteljske proslave i vikend druženja, kao i grupne posjete. Tu je i kompletno opremljena konferencijska dvorana. Ljubazno osoblje jamči vrhunsku uslugu, a udobno suvremene i komforne sobe, restoran, kafeterija i slastičarna uz niz pogodnosti. Raskošnim interijerom jamčimo nezaboravnu svadbenu svečanost, uz apartman mladencima poklanjamo i trodnevni smještaj u vili Ljubica u Vodicama. Nazovite nas povjerenjem ili pošaljite upit, jer hotel BM Livno nadilazi vaša očekivanja. Poštovani gledatelji, želim još jednom dobroveće. U drugom smo dijelu emisije Aktualno. Naša večerašnja tema je općina Podbablje. Načelnik gospodin Ante Kujundžić i donačelnik Mate Matković. Još jednom dobroveće, evo obu dvojici zajedno. Dobroveće. Gospodin Matković, evo, takli smo tu priču da ste imali sastanak čelnika jedinice lokalne samouprave sa područja Imotske krajine, pa ste imali neke zajedničke priče da zajedno djelujete prema resornim ministarstvima. U kojem cilju? Što vam je glavni cilj? A što se tiče konkretno resornih ministarstava, više i manje svi pojedinačno apliciramo nekakve projekte. Ono što bi ja pohvalio, najučinkovitiji za sad, odnosno najučinkovitije ministarstvo je Ministarstvo regionalnog razvoja, kojim se mogu pohvaliti. Ove godine su nam odobrili 450.000 kuna u dva projekta. To je
projekt, druga faza izgradnje Slave Raškaj i drugi projekt koji se iskreno nismo nadali. Evo, prošli tjedan smo bili u Zagrebu na potpisivanje ugovora, sufinanciranju za izgradnju dječjih igrališta u Podbablju. E, to je lijepo. Znači, vidi se pomaka. Konkretno, baš je ministrica Žalac rekla kako se učinkovitost ministarstva polako penje. Znači, već su dosegli nekih 26% ukupnog, odnosno koliko mogu. Tolušić je ministar prethodnje imao možda 9, sad se već diglo na 26, tako da se vidi tu neki rast. A praktički to je jedino sada ministarstvo koje se možemo nadati, jer evo, već ima jedan natječaj za sufinanciranje projektne dokumentacije. Znači, ono što je najveći problem, mi kao jedinica lokalne samouprave jedino vidimo nadu tu ulaganja, tu projektnu dokumentaciju, nadajući se da će nešto biti od toga. Ali evo sad, s druge strane, oni tu pomažu koliko mogu. Znači, da. Velike pohvale. Za vas kao općinu, mala ste općina, tako je načelniče Kujundžić, vama je veliki problem infrastruktura, kanalizacija, vodne mreže, to su ogromni projekti. Što vi možete napraviti? Je, ali evo ovdje samo kratko vezano za ovu koordinaciju. Znači, vrlo ozbiljno smo zaključili na zadnjoj koordinaciji da, pazite, Imotska krajina generalno, evo, je jedno područje koje zapravo dobiva mrvice sa stola svih većih mjesta i definitivno načelnici Imotske krajine, neovisno o političkoj, to stvarno napominjem, to smo definirali, neovisno o političkoj pripadnosti, jer Imotska krajina je standardno desno biračko tijelo, neovisno o političkoj pripadnosti ćemo napraviti zajedničke dopise poprilično oštro i zatražiti zapravo da, evo, dionica D76, na kojoj je samo pitanje dana kad će netko izgubiti glavu, je još onakva brza spojna cesta, Zagvozd, naravno, za prekograničnu suradnju prema Bosni i Hercegovini nije uvrštena. Sad, hoće li biti uvrštena u planu vlade i razvoja izgradnje vlade do 2020. vidjet ćemo, trenutno je sada nema. Dionica D60, nekoliko čvorišta na području Imotske krajine o kojima mještani znaju, o kojima pričam, su zapravo nekakve točke gdje, evo, kažem, pitanje trena kad će netko izgubi glavu. Što se tiče ulaganja u infrastrukturu, također, nažalost, evo, živimo u 21. stoljeću, mnogo je objekata još bez onog najosnovnijeg, a to je vode, dovoda vode i naravno asfalta, o rasvjeti da ne pričamo. Na tom tragu smo stvarno krenuli, evo, nekako po mjesnim odborima rješavati te probleme, poglavito jer imamo novih 20 kuća za najam u općini Podbablje koje se spremaju za sljedeću sezonu. Inače, gore je tendencija da ljudi podignu kredit, rade jednu obiteljsku kuću koju preko ljeta daju u najam, i zapravo mi kao jedinica lokalne samouprave zapravo nastojimo tim ljudima, bez da nas oni zovu, izići i naravno te probleme riješiti. S druge strane, normalno da, jednostavno, vraćam se na onaj početak, mnogo njih bih, evo, željelo da mi riješimo sad sve probleme, jednostavno ne možemo, sve ćemo ih riješiti, idemo nekakvim prioritetima. Stvari, evo, ja garantiram nakon 4 godine da će biti drastično bolje od onoga, evo, što smo zatekli. Da. Pa, gospodin Matković, vi ste spomenuli dječje igralište, znači sad se to polako radi, ali problem su te nerazvrstane ceste. Pogotovo rasvjeta, znači problem su kolnici ili, ne znam, led rasvjeta. Ova ušteda vama je to sad san snova. To ne možete nikako riješiti. Ne, prije 3 godine, koliko znam, prethodni, znači načelnik Mario Ujević je već to osigurao. Znači, već se smanjila potrošnja, odnosno cijena korištenja javne rasvjete za 80% uštede. Znači, to je taj dio riješen, nego problem je što praktički nemamo infrastrukturu, stupove, rasvjetu, nego se koristimo sa stupovima električne energije. Onda je problem što su ti stupovi rađeni, nisu doslovno po kolnicima, nego kroz šume gdje je bilo kraće postavljanje, pa sad na nekim mjestima fali. Jednostavno, teško je to sve uskladiti. Ono što treba, sigurno kompletnu infrastrukturu što se tiče rasvjete zanoviti, odnosno staviti nove rasvjetne stupove i sa pripadajućim lampama. Jer stvar je u tom da nas otprilike zimska rata iziđe 34.000 kuna, ljetna rata nas općinu Podbablje zapravo košta negdje oko 26 do 27 tisuća kuna, što je novac velik. Mi imamo štedne žarulje. Naravno, evo, Mario koji je bio prije nas je zapravo krenuo u jednu modernizaciju te javne rasvjete, opredijelio je se za štedne. Čak problem nije ni u toj visini rate, koliko je problem da su se generalno ta rasvjetna tijela stavljala
na način da tko je normalno bliže nekakvoj vatri, bolje se grije, pa ćete ih često puta naći kod svinjskih kućara, kod, ne znam, ispred garaža i normalno to osvjetljava cijelu općinu. Pomalo, s druge strane imate ljudi koji nemaju to rasvjetno tijelo ispred kuće, ispred obiteljske kuće, poglavito ako pričamo o starijima i nemoćnima, uslijed ružnih vremena, ljudi jednostavno i lijepih generalno, ali poglavito, evo, kad bude i poledice, malo ovog onoga, evo, ti ljudi koji su gore ostali imaju ogroman problem, tako da ćemo mi na tom tragu napraviti sljedeće, uvešćemo, evo, nekakav komunalni doprinos s kojim ćemo zapravo ili ta rasvjetna tijela koja su postavljena u privatna dvorišta skinuti, ili će ih naravno fizička osoba plaćati u nekakvom paušalnom iznosu od 20 do 30 kuna mjesečno. A s druge strane, svi oni koji naravno žele staviti sebi rasvjetno tijelo evo, u nekakvo svoje dvorište, također će participirati sa tim istim paušalnim iznosom. I naravno tog iznosa od te sume sumarom zapravo bismo bez problema mi održavali, barem održavali rasvjetno tijelo. Ovo već postojeće. Sad ste spomenuli stare osobe, znači osobe treće životne dobi. Imali ste projekt, odnosno još uvijek se radi na tome, Zaželi. Gdje je bila kombinacija da se upravo gospođe preko 50 godina života mogu brinuti o starijim nemoćnima? Je li bilo zainteresiranih vaših mještana? Je, normalno da je bilo. Međutim, evo i na tom projektu Zaželi, ne znam tko je osmišljavao cijelu priču, tko je nekako udario nekakve gabaritne iznose koji će se naravno pustiti u navodnicima, pustiti u spomenutu mjeru. Međutim, vi danas ako odete na strukturne fondove vidjet ćete zapravo da je ta mjera još otvorena. Međutim, ta mjera je privremeno zatvorena, što i to na način koji nije bio modus operandi do sada. Kako? Jednostavno. Znači, uvijek je postojao vremenski rok najave zatvaranja određene mjere koji je otprilike bio negdje 3 do 5 dana. Oni su mjeru zatvorili večeras, sutra je ona bila zatvorena i sad 10. mjesec je zatvorena. Razlog je taj što na 100% planiranih sredstava imamo 150% prijavitelja. Tako da sredstava nema. Koji će sad modus se iznaći, vidjet ćemo. Što se tiče naravno samoga zapošljavanja, to jest najugroženija životna dob. Kažem, evo opet, blizu nam je Makarsko primorje, pa sve te naše majke odgore ili evo supruge, sestre osiguraju nekakav izvor prihoda ali na moru. Evo, samo u sezoni, naravno. S druge strane imamo i taj dio ljudi starije životne dobi, čiji su sinovi ili cijele obitelji negdje drugdje. Osigurao im pomoć i van ovog projekta Zaželi, naravno evo kroz udrugu Imotsko srce, gdje imamo gospođe koje hodaju po terenu i naravno donesu namirnice, pomognu, počiste itd. itd. Normalno da evo pozdravljam ukoliko bismo prošli na ovoj mjeri, zapravo da bismo barem na 3 godine zbrinuli jedan broj žena. Otprilike je negdje uvjet na 4 starije i nemoćne osobe ide jedna zaposlena, tako da evo vidjet ćemo, mi imamo negdje oko 100 prijavitelja i korisnika Centra za socijalnu skrb. Tako da, evo, daj Bože da... Zainteresiranost ima, novac će se valjda iznaći. Gospodin Matković, kao donačelnik, koliko vam je problem rješavati stipendije, prijevoza učenike? Evo, saznam da imate problema vezano za policiju, tako, za učenike nižih razreda. Tražili su dodatni prijevoz. I koliko uopće možete rješavati da pomognete toj djeci? Besplatni udžbenici, sad je bilo samo prvi razred, je tako, županije. Jeste vi nešto mogli napraviti? Takve stvari se ne mogu jednostavno preko večere odraditi. Sada baziramo se na sredstva koja su proračunski namijenjena, tako da o stipendija ove godine, bar do nove godine, neće biti ništa. Ne znači da iduće godine nećemo namjenski rasporediti za studente. Već se stvara modus stipendiranja, kako će koliko svaki učenik, odnosno student, dobiti mjesečno. Sad ne znam točno, ali sigurno iduću godinu svi studenti mogu očekivati stipendije. Što se tiče prijevoza, već evo 3. godina za redom svima je osiguran prijevoz bez obzira koje je mjesto studiranja i od ove godine je uveden čak i Mostar jer zavidan broj studenata praktički po blizini studija, odnosno i sad uvođenje državne mature koju neki nisu položili državnu maturu pa se upisuju u susjedno na BiH. Ali uglavnom mi smo osigurali svima bez obzira na mjesto studiranja, da imaju bar eto prijevoz osiguran. Da. Još vas moram pitati što je sa sportskim i kulturnim udrugama. Tu su ipak redom mladi. Koliko njima izlazite u susret? Samo na tragu tog prijevoza, evo ja kao prosvjetni djelatnik zapravo
Imotska krajina generalno, onako kad gledate konfiguraciju samoga terena i tih područnih škola, roditelj ima ogroman problem kada on ujutro treba organizirati cijeli dan i svoje radno vrijeme i obiteljske obveze, to jest kućanske poslove, na način da se treba prilagođavati tom tko će mu dijete odvesti u područnu školu koja je udaljena možda 2 km i tko će isto dijete vratiti natrag. Na tom tragu smo zapravo osigurali taj prijevoz poljicima, zaseok Kučujići i naravno Gornji Mujevićima. Tražimo modus i za Grubine gdje imamo popriličan broj učenika, tako da vjerujem da ćemo ga iznaći. Što se tiče samih stipendija studentskih, u izradi je pravilnik koji bi trebao jasno obuhvatiti i definirati kriterije po kojima ćemo isplaćivati studentima, našim najuspješnijim studentima zapravo studentsku stipendiju. Što se tiče udruga, popriličan broj udruga na području naravno općine Podoblje, generalno cijele Imotske krajine postoji. Nama je na razini godine zapravo izdvajanje za udruge otprilike negdje oko 600-700 tisuća kuna, što nije ogroman novac, što god mještani mislili, stvarno nije ogroman novac. Poglavito je tu apostrofiran nogometni klub Kamen, koji se natječe u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Jug. Uz njega naravno imamo 4 kategorije, imamo 5 veteransku, imamo 2 predkategorije. Treneri rade s njima, čiji rad, evo stvarno pozdravljam i normalno potičem da budemo još bolji i još kvalitetniji. Seniorska mlada momčad, osim njih naravno obilujemo sa različitim turnirima kao nekakvi memorijali zapravo na spomen ili u spomen poginulih vitezova. S druge strane, u principu svako mjesto u općini Podvalje ima svoje ili športsko društvo ili određenu udrugu i naravno evo, mi svaka se bavi nekakvim svojim segmentom društvenog djelovanja i mi naravno potpomažemo koliko god može. A gospodine Kunčić, ovdje ste mi uglavnom nabrajali muške sportove. Što je sa djevojkama? To je jedan ogroman problem koji, evo, treba ga priznat, postoji već dosta dugo godina. Curice u nogometnom klubu Kamen imaju svoj prostor u kategorijama koje nisu natjecateljske, jer normalno da ni ostale sredine to nemaju i nije moguće uopće formirati jednu takvu ligu. Što se tiče konkretno evo, osnovne škole Zmijaci, dolje imamo i rukomet, imamo i tekvando, imamo za predškolske uzraste i mješovite skupine i sport koji je univerzalnu sportsku školu, tako da je to kroz školski sustav prisutno. Priznajem maksimalno da je to jedan problem o kojem se treba pobrinuti jedinica lokalne samouprave. Evo, ja vjerujem stvarno da na tom tragu hoćemo i ovom prilikom pozivamo sve naše mlade difovce, ako imaju ideju, žele nešto pokrenuti, slobodno, općina Podbavlje je otvorena, pokucaju. A može si na koordinaciji imati i na koordinaciji između ostaloga. Gospodin Matković, evo sad kroz ovu Čakulu vidimo da je Podbavlje relativno ugodno mjesto za živjeti, osim svih ovih problema koje imate, ali imate neku budućnost, imate taj turizam koji je dobar vjetar u leđa. Što bi još trebalo napraviti da nismo spomenuli da bi još malo zasijali? Pa ništa konkretno sad, nikakve mjere. Nećemo izmišljati toplu vodu, samo jednostavno vidjeti nekoga kome je nešto uspjelo i pokušati to na siguro ići, nekakve drugačije alternative. A što se tiče ovih sportova ostalih u Podbavlju, problem je što mi nemamo adekvatnu dvoranu, znači nemamo mogućnost uopće obavljanja tipa kao u Zmijavcima kad je dvorana napravljena prije 10 godina, znači nema adekvatnog prostora. Evo sad je trenutno županija odlučila da će isto sufinancirati projektnu dokumentaciju za izgradnju, nego međutim je problem što sama ta projektna dokumentacija je samo 5% od ukupne investicije, tako da je sad gledajući neostvarivo. A ono na što bi se htio nadovezati su kulturno-umjetnička društva. Znači vi isto tako kao što mi imamo svako malo mjesto športsko društvo, tako postoje i kulturno-umjetnička društva diljem cijele Imotske krajine. I u svakom o tom kulturno-umjetničkom društvu svake godine otpada broj članova. I onda se svede sve na to da ima puno društava, a nema nikakve efikasnosti. Tipa na Vinkovačkim jesenima, ja ne znam je li jedno društvo bilo iz Imotske krajine. Ono na što bi pozvao sve da se svi ujedine, da porade malo na imotskim kolim, plesanjima i tako dalje, jer
Mi imamo zavidnu i gangu i plesove i gusle i to treba i sve očuvati. Sve treba očuvati. Gospodine Kunčić, ovo za kraj ove naše priče, već nam je prošlo sat vremena. Koje su vaše ideje, koji su vaš cilj koji bi mogli napraviti ove sljedeće 4 godine, a da bi bilo na neki način pravi u život u vašem Podbablju? Da bi nekako vratilo i mladi i zadržalo ih, što najbitnije? Pa gledajte, imamo u planu izgradnju normalno jednog staračkog doma, jer smatramo zapravo da je sad, netko će pomisliti, mladi starački dom, da, turizam i mladi, da, znanje stranih jezika, da. Znači, prvenstveno jedan razvoj i općine Podbablje u periodu do 4 godine, počet ću od turizma, mislim da je rješenje konkretno za cijelu Imotsku krajinu, evo, između ostaloga i općinu Podbablje, takozvani difuzni hotelski smještaj, gdje će zapravo doći do okrupnjavanja privatnih kuća pod jednu recepciju koja će, naravno, vi, tragično je primjerice da vi na razini cijele Imotske krajine nemate jednu praonicu rublja u smislu, ne znam, nekakvog servisa koji će te plahte pokupiti, oprati, speglati, vratiti, a imamo ove brojke koje imamo. I to je već dvoje zaposlenih. To je već dvoje zaposlenih. Ako uzmemo difuzni hotelski smještaj gdje se otvara ogroman prostor svim mladim ljudima koji, evo, više manje danas svi znaju minimalno jedan, dva strana jezika, da kroz recepcije, kroz plasiranje OPG-ovaca njihovih proizvoda otvaraju naravno tržište svakome. S druge strane, spomenuo sam staračke domove, uputili smo u Australiju čak dolje jednom našom sumještaninu koji je cijeli život zapravo dolje, pismo namjere za izgradnju staračkog doma, smatramo i Imotsku krajinu ili generalno općinu Podbablje nečim ili jednim prostorom, evo, ugodnog zraka, lijepoga mjesta za živjeti, ako je čovjek osigurana egzistencija, smatram i da kroz zapravo taj starački dom, ako Bog da, da ga napravimo i spremni smo čak i dignuti kredit i odraditi, naravno, da se to izgradi na 80 osoba, otprilike vam ide 25 do 30 ljudi zapošljenih, što mi imamo većoj mjeri kadar u općini Podbablje. Ukoliko nam, naravno, se izgradi naš vrtić, to bi trebao biti jedan vrtić koji bi trebao biti perjanica ne samo Imotske krajine, nego cijele Dalmacije, sa 4 odgojne skupine koje imamo sad tu Slavu Raškaj. Tako da, kažem, na tom tragu bismo mogli otvoriti prostor. S druge strane, završit ću mali i srednji poduzetnici i obrtnici, unaprijediti njihove djelatnosti pravilnikom o subvencioniranju, potaknuti ljude, generalno staviti nekome solare, zapravo doveo si na razini godine do jedne sume novca s kojom netko može zaposliti još jednu osobu i proširiti svoju djelatnost. Tako da, evo, i ovim putem pozivam sve, normalno, kogod ima određenu ideju, nebitno da li je iz općine Podbablje ili ne, dođite u Podbablju, evo, recite što vam treba od prostora, infrastrukture, dođite tu, osigurajte, zbrinite, pomozite i ostanimo tu, to je naša zemlja. Da. A ja bih rekla, mi vas moramo dalje pratiti, puno ideja, puno želja, pa ćemo vidjeti kako ćete to sve realizirati. Je. Hvala na gostovanju naše emisije. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Pratili ste emisiju Aktualno, te vas naravno i dalje pozivamo da ostanete uz program Televizije Jadran. U dan nastavak večer vam želim uz laku noć.